S nama je jutros u Novom danu vanjsko-politički analitičar Denis Avdagić. Dobro jutro. Dobro jutro vama i našim gledateljima. Što se dogodilo ako promatramo ankete američke prije izbora, koje su sve, mislim, većina njih je najavljivala jako, jako tijesnu, neizvjesnu, najneizvjesniju pobjedu. Donald Trump je uvjerljivo pobjedio, dobio je sve ključne države na izborima. Jesu li tu ankete podbacile, su li mediji bili u korist demokrata više? Prvo, kad uzmete da ankete imaju marginu pogreške, kad ih primijenite na postotke koje su na kraju bili u anketi i oni koji su rezultati za sad, naravno mi još ne znamo potpune rezultate, vidite zapravo da ta margina se ostvarila i nije to toliko drastično. Naravno, radi se o milijunskom broju glasova, ali nije toliko drastično u postocima. Naravno, ovo nije prvi put da se to događa, ali to se događalo i u Hrvatskoj, vidjeli smo. Jednostavno imate jednu situaciju, pitanje kako se metodologija, recimo, rada ankete, da probam to malo pojasniti. Nije to samo jedno pitanje najčešće. Uh-huh. Oni anketiraju 10, 15, 20 stvari. Anketa traje 15 minuta možda. I sad uzmite u obzir, kad gledate ove rezultate na kraju i kad uzmete u obzir da neka anketa traje 10 minuta, da li je telefonska ili na ulici, door to door, svejedno, apsolutno nebitno u ovom trenutku, ali morate uzeti u obzir da u Americi imate jedan dio glasača koji su sad masovno izašli, posebno među hispanoameričkom populacijom, koji imaju po dva, možda čak i tri posla. 10 minuta da vi njega zaustavite da ga ispitujete, on jednostavno nema to vrijeme. Ima neko ko je visoko obrazovan. Da. I ko je skloniji i više glasač Kamale Harris. Isto tako medijski kad gledamo, mislim, to možemo vidjeti u našem medijskom prostoru. A zapravo svi naši mainstream mediji u Hrvatskoj, manje više tako i u SAD-u, su blago više na lijevo orijentirani. To su visoko obrazovani ljudi. Jednostavno imaju liberalniju percepciju života. To mogu objektivno ili ne sagledati sami kad se radi i medijsko izvještavanje, ali uvijek imate nekakve subjektivnosti, jer to je ono što vi jeste. Malo ko se može izdići iz toga, ako uopće, a kamoli potpuno. Tako da imali smo jednu sliku koja je jednostavno možda malo više naginjala u medijskom prostoru, naravno ne na Fox Newsu. Imamo i drugu pobjednika, da. Ali njihovo izvještavanje i tijekom čitave kampanje je posao obrnuto, jel? Kao jedan od, možemo reći, mainstream američkih medija, ali oni imaju vrlo, vrlo jasnu političku orijentaciju. Zanimljivo je sad pratiti komentare, naravno čestitke su odmah počele stizati iz cijelog svijeta, ali kao da se sad malo spušta loptar, je bilo određeno zastrašivanje ako Trump dođe na vlast. Evo, zanimljiv je ovaj tajming okupljanja evropskih čelnika u Budimpešti. Orban je domaćin. Pitanje je da li bi ga bilo da Trump nije pobjedio. I tu, evo, i jučer i danas upravo se otvaraju ove teme što će to značiti za Evropu i bili Trump mogao možda, evo, narušiti evropsku sigurnost ili bili mogli ući u opasnosti. To su sad sve otvorena pitanja, naravno, hoće li pokrenuti trgovinski rat visokim cijenama prema evropskoj robi i tako. Što potencijalno može biti najopasnije za Evropu? Prvo, nama Trump zapravo nije nepoznanica, s obzirom da je već imao jedan mandat u Bijeloj kući. Drugo, on je prilično jasno komunicirao svoju politiku i što se tiče vanjskih odnosa i što se tiče unutarnje, naravno, politike, tim više. Jel? Dakle, sve znamo. Može se reagirati, može se nešto napraviti. Nije da smo ovdje sad u nekakvom beznađu. To je prvo. Drugo, kad pogledate ove razgovore, u osnovu kad pogledate njegov pobjednički govor u kojem je on izbjegao uopće spominjati bilo što izvan SAD-a, to on govori da je i on išao smiriti situaciju, staviti loptu, kampanja kako se kaže. Kampanja je prošla. Kampanja je prošla. Stavili smo sad loptu na zemlju, napravit ćemo Ameriku velikom, svijet sad ne spominjemo. Svi razgovori koje imamo sa čelnicima, što evropskim, što svjetskim, ono što izlaze informacije, da je bio dobar, normalan razgovor, neki čak spominjali smo
primjerice talijanska premijerka, spominjali smo i situaciju u Ukrajini, o tomu smo razgovarali i sam predsjednik Zelenski kaže da ima dobar razgovor. Uostalom, čestitke Bidena i Kamali Harris prema Trumpu, isto informacije koje su izašle i od jedne i od druge strane da je sve ok, znači svi žele smiriti situaciju. Što govori da nismo u nekakvom agresivnom kaosu i da ljudi trebaju strepiti. Ja znam da je ovo možda malo nezgodna situacija, pa čak možemo reći i kod nas u Hrvatskoj, s obzirom da su najmanje dvije ankete pokazale da naši sugrađani velikom većinom podržavaju, recimo u Americi, Kamalu Harris. Što je rezultat svih onih informacija koje su naravno izlazile ne samo tijekom ove kampanje, već i ranije o samom Donaldu Trumpu. Sad je vrijeme kad se staje na loptu, smiruje se situacija, sad se dogovara djelovanje. Što se tiče Europe, sve, ajde recimo da uzmemo u obzir, Trump želi da povećamo ulaganje u obranu, želi dogovor, ali mislim, to je nešto već što radimo, to je nešto što svi znaju da se mora napraviti, to je nešto što je dogovoreno u administraciji Baracka Obame. I mislim da je vrijeme da možda i naši čelnici, evropski čelnici kažu, ok, ajmo i dići to na 3% BDP, idemo sad uložiti u obranu. Ostalo, što se dogodilo sa Ukrajinom, govori da moramo pojačati naše obrambene sposobnosti, jer mi imamo situaciju, ako ni zbog čeg drugog, od 2022. Evropljani su izuzetno bili zabrinuti. To djeluje na svaku sferu našeg života. Da li će netko u biznisu planirati dodatno ulaganje ako misli da će doći do nove agresije? Da li će neko u obitelji razmišljati, ne znam, o prvom, trećem djetetu ako misli da će doći do agresije? Dakle, ja znam kako se stvara određena percepcija, obrana je bacanje u vjetar, to su preveliki novci, pogotovo za eskadrile, zrakoplova, nove tenkove ili tako dalje. Međutim, to je nekakva baza i to kad je riješeno, kad imate obranu riješenu, onda jednostavno ne razmišljate o tom. Trump ima tu specifičnu komunikaciju, nije to nježna diplomacija, on je tu bio jako radikalan i po pitanju, ne znam, spominjao je i moguć izlazak SAD-a iz alijanse i izlazak iz nekih međunarodnih sporazuma. Izlazak nije nešto, mislim da smo o tom pričali možda davno i možda tijekom kampanje. Objašnjavao sam, to nije nešto što se može jednostavno napraviti. Morate najaviti saveznicima, donijeti odluke o tomu, znači da li u Kongresu, da li u Senatu, dvotrećinskom čak većinom u Senatu. Mislim da se to neće dogoditi, niti ima potrebe. Međutim, morate znati, evo recimo Francuska je bila izašla iz vojnog krila saveza i vratila se tek sa predsjednikom Sarkozijem. Znači, jedna ta opcija nije nemoguća. Nije nemoguća, ali ovo je obostrana korist. Postojanje saveza je bilo od velike koristi nama, Europljanima prije svega, posebno onima koji su bili od 49. Dio obrambene alijanse ili saveza. Ali ona je koristila dosta i SAD-u, koje je pogotovo visokotehnološko naoružanje zapravo isporučivao po vrlo pristojnim cijenama i količinama i time je vojno-industrijski kompleks SAD-a dobro zarađivao. Raskidanje tih odnosa značilo zapravo raskidanje odnosa i u pogledu transakcije, a to je ono što Trumpa zapravo zanima. Malo vjerojatno, ali mislim da je vrijeme i ne vidim zašto, to se moglo i na ovome skupu sad dogovoriti, da se izađe i kaže, ok, ne više 2%, jasno, sad težimo na 3% BDP-a za potrošnje. Milijarde i milijarde pomoći vojne ide Ukrajini, između ostalog, i obrana od Rusije i itekako ovisi o pomoći SAD-a. Znamo kakvi su stavovi Trumpa po tom pitanju. I sad tu promatramo nešto što bi se sigurno sad moglo odraziti s obzirom na promjenu administracije američke vlasti. Jučer je bilo o tome riječi i u Budimpešti. Zanimljivo, tu je premijer Plenković čak rekao da
da zapravo sugestije da ukrajinskom vodstvu da bi se trebali odreći dijelom svog teritorija zbog mira, da je jako opasno za cijeli svijet i za demokraciju i tako dalje. Neki drugi imaju druge stavove. Evo, srbijanski predsjednik kaže da je prije svega važno uspostaviti mir. Da. Ovako. Stalno se zaobilazi jedna vrlo, vrlo jasna činjenica. U ovom trenutku Rusija je proglasila 4 ukrajinske oblasti svojim teritorijem. Jednostrano. Jednostrano, ali to je sad u ovom trenutku što se njih tiče njihovom ustavno-pravnom poretku. Ja ne znam tko misli, i to je, kad sam prvi put komentirao te neke dio informacija koje su izlazile oko navodnog Trumpovog plana, što još uvijek ne znamo kako izgleda i da li će uopće on ići prema toj formulaciji koja je izašla. Međutim, da li netko doista misli da će Putin nakon svega pristati da se on sad odrekne i da predstavi u Dumi da mi nećemo izaći na granice našeg ruskog teritorija. I mi moramo s našeg ruskog teritorija povući vojsku, odnosno demilitarizirati. Da li netko misli da je to uopće moguće? Krim neće sigurno demilitarizirati. Dakle, koji su znači, mogući scenariji? Što se tiče i Ukrajine i Rusije, jedna i druga zemlja zapravo bi trebale ići na promjenu ustava. I odreći se sad i Rusija mora, ako bi išlo u tom smislu da je nekako da je status quo na liniji granice, da se to eventualno prihvati kao tako. Znači, u ovom trenutku i Rusija bi morala reći mi se odričemo zapravo dijela svog teritorija. Dakle, stvari uopće nisu toliko jednostavne kako se misli. Dobre, svi govore, sad će neko, jedna strana će odustati ili obje strane će odustati. Nije jednostavno. Dobro, ali je li moguć ulazak u nekakvo primirje? Mislim, Ukrajina se uvijek obraniti ne može bez pomoći NATO-a. Dakle, tu je novac, pomoć, vojna pomoć ključni. Ukrajina je zapravo u onim prvim danima pokazala da se može obraniti. A koliko dugo, to je naravno poslije drugo pitanje. I da nije bilo zapadne ili nije samo zapadne pomoći. Jer pomagale su brojne zemlje. Da nije bilo toga, ne bi mogli. To je činjenica. Međutim, e sad ovako, pogledajte koliko je bilo loše komunikacije od strane Ukrajine. Mislim da je bilo premalo izraza i zahvalnosti. To je upropastilo njih i dovelo zapravo do situacije u kojoj se sad moraju, ne znam, iskopavati iz onoga u što se sami. Dobro, strana u ratu, brane se, dakle, to sve stoji, ali zašto bi to nekoga od naših sugrađana uopće zanimalo? Razumijete, morate probuditi, danas je sve u emocijama. Na ovim izborima je Trump uspio probuditi emocije, kakve god. I on je uspio pobijediti. Znači, morate računati na to u kakvom svijetu živite i što morate činiti. Ukrajina ne može bez vanjske pomoći, upravo zato. Kad to znate, onda morate investirati jako puno u svoju javnu vanjsku diplomaciju i u komunikaciju koju radite. Mislim da je tu bilo jako puno greška. Što će sad biti? S jedne strane, Trump voli ostati pri svojima, da pokaže, pri svojim idejama, da pokaže da on, da on isporučuje. I mislim da on ima, čini mi se to tako, da ima nekakav osjećaj i da on želi ostaviti nekakav legacy iza sebe u SAD-u kao jednog od velikih predsjednika. U tom smislu, naravno, prestanak financiranja od strane SAD-a je velika prijetnja za Ukrajinu. Međutim, sad sam rekao u čemu je problem. Kako to uopće izvesti? Znači, jedino što možete napraviti je u ovom trenutku primirje. Ako je dio tog plana da nakon primirja Europljani idu u Ukrajinu na granicu, mislim da će tu biti prilično veliki problem. I ako je dio tih planova da Ukrajina trajno odustaje od NATO-a, mislim da će isto tako biti prilično veliki problem. Što to znači uopće za Ukrajinu? Onda je u ovom trenutku ostala bez teritorija. Ništa oni time zapravo ne dobijaju osim trenutačnog mira. Koji
je mala vjerojatnost da će ostati takav kakav je. Jer smo već jednom vidjeli nakon aneksije Krima, nakon stvaranja Novo Rusije, da se to može onda nakon nekoliko godina nastaviti. Puno smo pričali o tome koliko je važno tko pobjeđuje u tom ratu, ne samo da se rat sam zaustavi. Ako se sad ide u zaustavljanje i primirje, Ukrajina je gubitnik. Pa definitivno gubitnik. Mislim, čim oni ostaju bez svog teritorija, čim je primjer je tako kako je, koje njima ne pruža nikakvu garanciju za budućnost, definitivno su gubitnici. Ali ono što je u ovom trenutku jako bitno, mislim, odnos Evropljana je nešto što će isto tako se jako puno odraziti na Ukrajinu. U Evropi se postavlja sad u ovom trenutku pitanje da li ćemo mi pojačavati vlastitu obranu u kontekstu straha od toga kako će Rusija dalje djelovati ili ćemo ići usmjeriti se dodatno prema Ukrajini i dalje nastavljati pomagati. Ili će biti kombinacija jednog ili drugog. A gledajte, najteže će biti zapravo zemljama koje su na istoku Evrope, pogotovo ako NATO počne slabiti. Trenutačno imate misije NATO koje ojačavaju te bokove, možemo reći, istočne. Da li će to opstati kao misije? Da li će oni slabiti? I imate male baltičke zemlje koje sad dolaze u situaciju, ako je to tako, ako je to taj svijet koji gledamo, mi se moramo strašno onda militarizirati. Ne slučajno i svaki put posebno pratimo američke izbore, riječ je o zapravo najmoćnijem državniku na svijetu i pratimo zapravo na koji način se to reflektira na druge politike. Evo sad neki pretpostavljaju da bi to moglo dovesti do, bili moglo dovesti do jačanja, ne znam, desnih populista u Europi. Bili moglo to utjecati na neki način, evo, i na našu kampanju predsjedničku? Ma, apsolutno. Mislim, gledajte, mislim da svi zapravo su osvrnuti prema SAD-u, svi razmišljaju zapravo kako će se njihova politika odraziti prema Europi i naravno da ovo sad mijenja percepciju pa i građana u Hrvatskoj. Nije nemoguće da u ovom trenutku sad i svako, vidjeli ste, dakle, govorimo, dvije ankete su pokazali da naši sugrađani su smatrali kako je Kamala Harris bolja, odnosno da ju više podržavaju nego Donalda Trumpa kao predsjednika. Sad i naši građani vjerojatno promišljaju ono što je sad ovdje najbolji izbor i na našim predsjedničkim izborima u kontekstu da ostanemo u boljim odnosima, da možemo računati na nekakvu podršku SAD-a. Sve to nešto što je tema promišljanja, pa evo je Macron je odmah nakon rezultata zvao i njemačkog kancelara da razgovaraju o tom što i kako sad dalje. Dakle, to on sve govori. Uostalom, čita svijet, bilo je puno pokušaja da se objasni kao evo novi svjetski poredak, multilateralno, multipolovi nekakvi, sve se promijenilo, SAD više nije onako moćan kako je nekada bio. Što smo sad vidjeli? Zapravo, čitav svijet se orijentirao prema izboru američkog predsjednika jer su svjesni toga koliko je to jaka sila. Imali smo jučer ili preključe situaciju koju je predsjednički kandidat Dragan Primorac rekao ovo je prilika da krenem prema SAD-u, ja imam tu konekcije. Znači, već vidite, otvaraju se neka vrata koja, kako će on to dalje koristiti, da li će to dalje koristiti, to je naravno njihova odluka, ali pogledajte i probajte zamisliti samo ako doista krene tim putem i krene to razlagati na taj način, koliko će to utjecati na našu predsjedničku kampanju i koliko će mijenjati našu percepciju. Dobro, mi evo mjesec i po dana već pričamo i tu su polarizacije, polemike oko NSAT misije. Mijenjali to sad perspektivu ovisno o tome što će biti? Da, mislim, evo sad u ovom trenutku se manje razmišljalo na NSAT misiji, s obzirom da svi znaju da ono što je govorio Donald Trump kao kandidat da sad utječe i na tu priču i postavljanje oko te misije. Mislim da umjesto pukih rasprava, meni je žao, ja mislim da postoji jasan put koji bi mi sad kao zemlje mogli napraviti i kao Europska unija sa dvije strane. Što se tiče Hrvatske, mislim da treba dobro razmisliti ko će biti novi i razmišljati o novom veleposlaniku u SAD-u. To je naša direktna formalna veza. Treba naći nekoga ko se može u ovim novim okvirima
a novi su posve okviri. Jer imate novu situaciju, imate i Senat koji je republikanski, vrlo vjerojatno, vrlo, vrlo vjerojatno, i Kongres koji je republikanski, imate predsjednika Donalda Trumpa. Dakle, morate promisliti o tome kako se tamo sad postaviti. I to bi trebali ekspresno raditi. Druga stvar, ja mislim da Hrvatska može kao državi, da to ne bi smio biti problem, bez obzira što će to dići ovaj kosu na glave onima koje imaju, treba razmisliti o lobističkim uslugama u SAD-u. Mala smo zemlja, moramo promišljati o takvim stvarima, okruženje je tako kako je. Vidjeli smo da su naši susjedi, Srbija je u tom smislu već djelovala. Dakle, da, mora da, i Hrvatska. Dobro, što se tiče veleposlanika, mora se državni vrh najprije dogovoriti. Da se dotaknemo... A, moraju prvo izbori proći. Da, mislim da, da od tog nema i ništa do izbora. I ustavni suci i tako dalje. Da se dotaknemo situacije na Bliskom istoku... Naravno, od Drugog svjetskog rata Izrael je valjda primio najviše američke strane pomoći nego bilo koja zemlja, to je i pod ugovorima. Kakav utjecaj? Vidjeli smo da predsjednik Biden nije baš mogao tako lako, pa čak ni po pitanju humanitarnih koridora, utjecati na Netanjahu, a pokušavao ga je odgovoriti od nekih akcija i vojnih operacija. Hoće li biti drukčije? Hoće li Trump tu biti moćniji? Mislim da treba očekivati da će Trump djelovati posle sigurno prema Iranu. Ne mislim da će to nužno biti vojno, ali da će ih nastojati dodatno izolirati. To nije uopće sumnja. U ovom trenutku, zapravo kad se gledate ove više od godinu dana ciklus i sve što se dogodilo na Bliskom istoku, vidite zapravo da su zapravo na kraju krajeva dva aktera. Pitanje Izraela i Irana. Dakle, zato vam to govorim. Mi gledamo tragediju u Gazi i s jedne strane mislim da je to posve sigurno možda djelovalo i na ove rezultate u SAD-u. Jednostavno, na kraju kad stavite i kad jedan liberalni i obrazovaniji dio američke populacije gleda ono što se događa, pa i oni koji su arapskog porijekla, muslimani u Americi, vidjeli smo da su tu podbacili u toj kategoriji, da je tu podbacila Kamala Harris. Nemoguće je ne imati empatiju prema onome što se događa. Jer zapravo kad stavite na vagu koja je razlika bila između onoga što je govorila Kamala Harris i zapravo Donald Trump. Nije ponudila nikakvo rješenje. Ja ću pokušati zaustaviti rat u Gazi. Nedovoljno. Dakle, niste na kraju, dakle, vidite kako se... Kamala Harris je rekla u ovoj posljednjim danima kampanje da će dati sve od sebe. Da će sve od sebe. Što je to? Nije dovoljno čvrsto, nije rekla. Zapravo bolje je izgledalo ono što je rekao Trump. Ja ću sve ratove zaustaviti. Uključujući i taj. Dakle, vidite sad kako stvari izgledaju i zašto je ta neodlučnost jako puno koštala. Odlazeći predsjednik uvijek ima probleme, već izgubi autoritet na jednoj razini, možemo reći, ne onaj formalni, on ga ima tu, ali izgubi određenu razinu autoriteta i u zemlji i izvan zemlje. Povuče iz kampanje. Netanjahu je imao svoju i političku agendu i svoje ciljeve od kojih nije htio odustati i iskoristio jednostavnu priliku. Može očekivati u ovom trenutku i potporu daljnju, ali mislim da je svima u interesu, pa vjerojatno u interesu zapravo i Trumpu da pokaže da i tu može zaustaviti rat. Netanjahu sad ima priliku otvoreno zapravo djelovati posve slobodno, kako god želi, minimalno do dana inauguracije. Dakle, nikoga neće zaustaviti. Europa nema tu snagu, nije niti pokušala. Mi smo kao Europa u vanjsko-političkom smislu jako izgubili kredibilitet, jer se pokazalo da nas niko ništa ne pita i ne treba ni pitati, niti se drži do onoga što članice EU rade. To je jedna od tema ovog skupa u Budimpešti, kako treba jačati evropske snage. I za kraj još malo da se dotaknemo. Trump je u kampanji puno toga izobećavao. Sad, neki od ciljeva se tiču, dakle, te migrantske politike. Rekao je, obećao je da će deportirati ilegalne migrante i da će dovršiti izgradnju zida na granici s Meksikom koju je započeo.
Može li tu biti problema? Mislim, to je golem problem jer riječ je o milijunima ilegalnih migranata. Ne znam, neka procjena koja se vrti 11 milijuna. Kako bi uopće izgledala ta deportacija? Koliko bi koštala? Što bi bilo s tim ljudima? Kako bi se to logistički izvelo? Tu može biti nemira, pobuna? Da, prije svega mislim da je nužno obrazložiti da nisu demokrati pobornici ilegalnih migracija. Uh-huh. Znači, to, čini mi se, to čak nažalost u jednoj mjeri niti u SAD-u ljudi ne razumiju. Što je demokratska zapravo i Bidenova administracija htjela raditi? Htjeli sačuvati prije svega obitelj. Vi imate djecu koja su rođena u Americi, oni su američki državljani. Mm-hmm. Njihovi roditelji su ilegalni migranti. Vi imate situaciju, znači, u kojoj vi trebate roditelje istjerati i ostaviti djecu koja su možda, recimo, evo, maloljetne. Vi imate situaciju da imate supružnik koji su u braku 10 godina gdje je jedan supružnik ilegalni migrant zapravo. Nema legalni status u SAD-u. Kako izvesti deportaciju? Dakle, sad trebate razdvojiti obitelj. Bidenova administracija pokušavala taj segment, međutim, oni to nisu dovoljno dobro komunicirali. A situacija je toliko napeta da imate sudove koji odbacuju, čak i ovo za supružnika, recimo dogodilo se u Teksasu, sud je odbacio, ne želimo zaštititi te ljude. Odbacili su Bidenov plan. Dakle, toliko je... Imate jednu situaciju koja je moralno užasno teška. Imate one koje žele bešćutno do kraja. Nemate papire, idete van. Imate situaciju gdje demokrati s druge strane kažu ok, ovo nije greška danas ili od jučer. Kažem, imate ljude koji su 10 godina supružnici. To nije sad se dogodilo da je neko radi zelenog kartona ušao u brak. Imate 10 godina situaciju da je neko u braku, a da je ilegalni i dalje migrant. Dakle, a da ne spominjemo roditelje. Trump je između ostalog, među stvarima koje je najavio čak i promjenu da se više ne bi stjecalo državljanstvo rođenjem. To je nešto što se kosi sa ustavnim amandmanom kojim je to zapravo određeno i to neće biti tako jednostavno. Ali govorim, želim prikazati koliko je ta situacija napeta i koliko su to teške teme koje zapravo izgledaju samo naoko jednostavne. Da, neka brza tamo... rješenja populistička u kampanji neće biti provediva. Zapravo, da, ali mi moramo razumjeti kako stvari stoje, ali zapravo i mi u Hrvatskoj kad to promatramo mislimo da je to sličan problem našem ovdje u Hrvatskoj, da je to jednostavno. Sad je neko ilegalno prešao granicu pa ćemo sad to riješiti. Ovdje su stvari nastajale desetljećima. To su sistemski problemi koje sad trebate kao riješiti, ne znam što, milijunskom deportacijom, koja naravno ima svoju cijenu. Ne može se izvesti samo tako. I naravno, to bi moglo tek izazvati društvene probleme, zato što kažem, što ćete, znači, roditelje od djece državljana deportirati, supružnike, napravit ćete teške obiteljske i ljudske drame. Naravno, s druge strane, oni koji su jednostavno ilegalno ušli, nema tamo puno onih koji su ih voljni na taj način braniti. Dakle, Tu leži nekako objašnjenje i bilo bi dobro kada bi republikanci prihvatili i kada bi Trumpova administracija prihvatila da neke stvari ipak treba popustiti. Pratit ćemo kako će provoditi politiku koju je obećao. Gospodin Avdagić, hvala na ovoj analizi. Hvala vam.